Hoteljersko-turistička i ugostiteljska škola Zadar domaćin je regionalnom natjecanju Gastro 2018. Danas i sutra učenici će iz Dalmacije pred stručnim žirijem pokazati sva svoja stečena znanja. To je tradicionalno natjecanje, traje već više od 30 godina, sa nekim malim izmjenama svake godine dođe nešto drugo. I Hrvatska je podijeljena u 4 regije, mi smo pripadnici 4. regije koja je inače najveća. U njoj sudjeluju Zadarska županija, Šibensko-kninska, Splitsko-dalmatinska i Dubrovačko-neretvanska, moram ispraviti se. Sudjeluje negdje oko 140 učenika, mentora iz ovi koji se natječu. Ima 146 po zadnjem popisu natjecatelja. Udio turizma u BDP-u Republike Hrvatske je oko 17%, u Zadarskoj županiji još je više, a znamo da je ključ uspjeha u turizmu čovjek. Prema tome ulaganje u ljude, ulaganje u mlade naraštaje je najbolje ulaganje u budućnost, u gospodarski razvoj i zato smo ponosni i čast nam je da možemo biti domaćini ovog gastro natjecanja gdje će naši učenici pokazati sve svoje vještine i vjerujem da će to doprinijeti kvalitete turističkih usluga u ovoj i sljedećim turističkim sezonama. Riječ je o atraktivnim disciplinama pripravljanja jela, slastica, koktela kao i prezentacijama istih. Svake godine jedna županija je u biti domaćin gastro, ove godine je dopalo nas. Imamo jako puno uspjeha, evo tamo izad je u biti u našim vitrinama se vidi jako puno medalja. Tako da svake godine smo u biti bar sa dvije discipline na državno natjecanje. Slastičari moraju napraviti obavezno biskvit, slastičarsku kremu, dekoraciju od čokolade i šumsko voće. Djeca naša ove godine imaju samo 4 sata za napraviti tu slasticu. Dakle, slastica mora biti na 4 tanjure, ali tako? I 4 sata dosta je zahtjevno. Naime, danas možemo biti zahvalni da nam je lijepo vrijeme, da nije kiša, da nije vlaga, jer znamo da onda ne možemo raditi sa čokoladom. Također, svoja znanja pokazat će i učenici iz turističkih škola. Zadnja disciplina predstavljanja turističkog odredišta, dakle destinacije, vezana je u Zadarsku županiju. Ove godine je naslov Dođite osjetiti raj. S time da se tamo mora svakog iskazati svoju kreativnost, a bitno je rebrandirati neki postojeći proizvod ili stvoriti kreaciju novog proizvoda Zadarske županije. Ovo natjecanje iznimno je važno jer se kroz različite zadatke učenike stavlja u situacije sa kojima će se svakodnevno susretati jednog dana kada budu radili u svojoj struci.